Evo danas imamo jednu fabiju ovdje. Nemo vam. A došlo je do curenja cijelo pumpe. Pa vidi se ovdje trak. A inače mane na ovim škodama. Škoda pol sat. Ovdje jedan semerik uletu i onda počne curi uvijek. Ima dvije vrste, letvi. Ovdje možete dođu tipi. Što se tiče ove vrste, ima dvije vrste. Jedna je koja, druga je TRV. Naravno što vidite na pumpi ovdje, cijelo pumpi. S prednje strane, znači ovdje možete koristiti. Koja, znači ovdje koja tamo. I sad može se reparirati. Također može i u polovnu drugu staviti. Sve jednu pratića. S polovom ispravno. Evo, stigla je nova letva, mislim ponovno, ali ispravno, proizvođač je koja, nova se ne može kupiti više ovaj proizvođač, može samo te dvije, i mijenjaju se crijeva i pumpa, znači, selo pumpa nova je, proizvođač te dvije, koje ništa, ne proizvodi se. Zato smo uzeli ovu koju letvu, ponovno, pa da ugradimo novu auto. Znači, prvo moramo unutar kabine, ispod vozača, odvojiti bare osobno volana od letve. Mi se nalazi ispod ove plastike, sad ćemo stavati. Evo, kad smo skinuli ovu plastiku, tu je ta šela, 13. Znači. Ljuška dura, baš je bilo. I obavezno, da se ovo skiranje šerafa, zaključati volan, izvati ključ i zaključati volan. Da se ne bi oštetila vaš pula volana, gdje. Da će goriti. Airbag neće se nije naraviti. Evo tako to izgleda kad se skinu ovaj krst od volana. Tamo ovo izdajelo. Sad idemo onom težom dijelu posta. Dozdo od izdajelo, te skidanja mosta. Evo nas sada dozdo, kad smo digli auto, znači skidaju se točkoj. Treba se kula popsti, prinijski. Ovaj nosač, mjenjače potosni, 16. Znači. Šerafi. Ovdje 18, ovdje 13 ovdje. Imamo ova gore cijeva, znači, od sela. I most ide dolje, znači. Kad smo to skinuli, kad skinemo most, ima i ova dva šerafa, drži, znači. Eto, to ustava dva. Eto. Zaborati ovaj senzor ovdje, ugla balana ima. Torex 30 ga drži, samo se odvrne i izvadi se vani. Evo ga nova, evo ga tu stara. A u levoj sam primijetio da je kranjica oštića. Evo ga, vidim kako je guma puka, voda ušla i gleda se lufti. Pa ćemo s ove ovdje pregledati stari, ova isprava. Evo. Nema lifta nikako.
eto ga, nakon zamjene ostaje nam samo da naspijemo ulje za servo. A boca se nalazi malo na nepristupačnom mjestu, tu ispod akumulatora. Moram skinuti akumulator i ovo je tu, ovo je čep dole. Znači tu sipa ulje, zelimo servo za Volkswagen i VAG grupaciju. Toliko od mene, pa do drugog videa, pozdrav!